kao društveno odgovorna kompanija usmjerena održivom razvoju, INA je krajem 2017. godine građanima i vjernim kupcima ponudila novu zelenu uslugu. Radi se o prikupljanju otpadnog jestivog ulja iz kućanstava i njegovoj preradi u biogorivo. Nama je to vrlo interesantna i vrijedna sirovina za proizvodnju biogoriva, koje mi inače kao i distributer smo dužni stavljati na tržište i to već činimo od 2011. godine. Iz otpadnih jestivih ulja moguće je proizvesti napredna biogoriva i nama je namjera zapravo ove prikupljene količine i putem ovog pilot projekta testirati u našim rafinerijskim procesima. Pilot projekt koji je krenuo u središnjoj Hrvatskoj sada se proširio diljem zemlje. U Rijeci se otpadno jestivo ulje može predati na dvije lokacije, na maloprodajnim mjestima INA na Škurinjama i na Krimeji. Iako građani danas mogu otpadno jestivo ulje ostaviti na reciklažnim dvorištima koji zaista ima u svim lokalnim sredinama, naša istraživanja su pokazala da količine na ovaj način otpadnog jestivog ulja zapravo ne postoje i nisu sakupljene. Prema tome smatramo da je ovaj model rada prikupljanja sasvim dobar. Kako bi građanima olakšali prikupljanje otpadnog ulja iz kućanstava, i na kupcima besplatno dijeli ekolijevke. Lijevci su napravljeni na način da se vrlo lako pričvrste za bilo koju plastičnu bocu. Dakle, imaju jedan tu navrtanj koji to omogućava. Imate jedno kratko uputstvo unutra, a isto tako dok je lijevak na boci, on omogućava zapravo proljevanje njenog sadržaja. Kada se boca napuni, jednostavno ju donesete na jedno od ininih maloprodajnih mjesta na kojima se otpadno ulje sakuplja. Bocu ostavite našem djelatniku koji će zapravo zbrinuti, odnosno skladištiti u posebnoj bačvici koju će kasnije uzeti Agroproteinka. Tu moram reći da je to kompanija s kojom surađujemo na ovom pilot projektu i koja je zadužena zapravo za odvoz i daljnu oporabu tako skupljenog otpadnog jestivog ulja. Počeli smo malo misliti na naš svijet za budućnost mularije i tako. Inače, dobra ideja je, super. Ja imam jedan vaz doma od krastavaca koji tamo stavljam ulje i onda ga nosim ja na nekim bačvama kamo se to baca. Tako. Znači, sad će biti lakše sa lijevkom. Tako je, sad je bilo, ali ovo je prava stvar, svaka čast. Kućanstva u Hrvatskoj godišnje stvore oko 9 milijuna litara otpadnog jestivog ulja, više od 2 litre po stanovniku. Naravno da ako to otpadno jestivo ulje završi u odvodu, nikako ne pridonosi očuvanju okoliša. Dakle, štetno djeluje i na vodu i na tlo, te na biljni i životinski svijet. Na ovaj način mi zapravo možemo pridonijeti cirkularnoj ekonomiji i u Hrvatskoj proizvodeći vrlo vrijedna biogoriva. U proteklih godinu dana koliko traje ovaj projekt, INA je uz pomoć osviještenih građana prikupila više od 5 tona otpadnog jestivog ulja, što predstavlja prve toliko velike količine prikupljenog otpadnog ulja iz kućanstava u Hrvatskoj.